Dobar dan svima, evo nakon pola godine popuštanjem epidemioloških mjera napokon i predsjedništvo stranke možemo održati uživo, naravno poštujući one koje su sada na snazi. Na današnjem predsjedništvu stranke razgovarat ćemo o analizi rezultata lokalnih izbora ili onome što je pred nama. Također govorit ćemo i o ovome što se u ovom trenutku događa u Istri, odnosno o činjenici da je nakon uvida u izborni materijal naš kandidat, odnosno SDP, podnio prigovor na izborni rezultat i da očekujemo odgovor Državnog izbornog povjerenstva u što kraćem roku, ali s obzirom na uočene nepravilnosti, a te nepravilnosti su na dosad obrađenim biračkim mjestima, odnosno jedinicama lokalne samouprave gdje smo proveli kontrolu doista brojne, očekujemo da će Državno izborno povjerenstvo ići u detaljan pregled izbornog materijala. Ono što sam dobio od kolega koji su do sada vršili uvid u izborni materijal, nepravilnosti je bilo. Ja ne želim sada suditi da li su te nepravilnosti bile namjerne ili su nepravilnosti bile slučajne. To u ovom trenutku niti nije stvar ovog dijela postupka. Ono što u ovom dijelu postupka želimo utvrditi je da li su te nepravilnosti mogle utjecati na izborni rezultat. Mi kao politička stranka ne odlučujemo o izbornom rezultatu. To želim malo poučiti gospodina Miletića jer on to očito ne razumije. Odluku o izbornom rezultatu donosi izborna tijela. Ono koje je na vrhu je Državno izborno povjerenstvo, iznad njega je Ustavni sud. Naši promatrači su izvršili uvid u izborni materijal. Pronađeni su listići našeg kandidata na hrpi drugog kandidata. Pronađeni su listići koji po pravilima koje je davno utvrdio DIP-a, koje je Ustavni sud potvrdio svojim odlukama, ne bi trebali biti nevažeći, a registrirani su kao nevažeći, iz kojih je potpuno jasno da je volja bila da se glasa za našeg kandidata. Na temelju toga smo uputili prigovor i očekujemo da se tom prigovoru posveti dužna pažnja i da se nakon toga napravi jedino ono što bi bilo normalno. Na temelju onoga što smo do sada utvrdili, razlika je već manja od 20 glasova. Kad je razlika na, čini mi se, 54.000 glasa, manja od 20, onda je najnormalnija stvar da se to prekontrolira. Zato što se utvrđuje volja birača.